cnu, kde som sníval najlepší sám. Máme počice tre, još me sjećaju sve. Evo, dobro jutro, hvala vam što ste došli na još u subotno jutro na jednu našu tiskovnu konferenciju. Ovdje na sreću na izgledu rješenja ovog problema koji je pokrenuto prije dva tjedna zapravo nerazumnom odlukom gradonačelnika i gradske uprave otvaranju reciklažnog dvorišta na autobusnoj stranici na livadi koju i građani Črnomerca već cijeli niz godina očekuju da će postati dječji park ili park za pse. Donesena je odluka ovaj tjedan potaknuta vijećnicima gradske četvrti, tu evo ga imamo i našeg, ima zapravo i vijećnika iz gradske četvrti gospodina Sinišu Ružića, vijećnika iz mjesnih odbora Damira Haligonja i Hrvoje Sedmaka, koji su na razini lokalne samouprave potaknuli da se donese odluka ne o javnoj raspravi, nego o tome da se zatraži ispred mjesne samouprave povlačenje odluke od grada Zagreba o otvaranju reciklažnog dvorišta. I ono što je informaciju i od obavijest od gradske uprave, reciklažno dvorište će biti izmješteno u roku 14 dana. To je obećanje od gradonačelnika. Ja se nadam da će to ispoštovati i da će prepoznati da je bitna mišljenje stanovnika koji tu žive, ne mišljenje gradske uprave, i da neće završiti kao ova priča sa obnovom grada Zagreba.